Dakle, što se tiče potpisa, potpisi su nešto što Ustavom nije predviđeno. Ustavom su predviđene konzultacije kroz koje će se utvrditi ima li tko podršku ili nema. Oni su postali dio običajnog prava, ali ne i nužnost. Prije 4 godine mandat je dan bez potpisa. A što se tiče pregovora, sadržaj pregovora i razgovora neću komentirati javno dok za to ne dođe trenutak. Što se tiče samog sadržaja pregovora, rekao sam prije i ponovit ću još jednom. Vodit ću ih oči u oči sa onima s kojima ih trebam voditi, a ne preko medija. U ovom trenutku, po onome što je Ustavni sud rekao, ne smije ih voditi nitko drugi. Predsjednik Republike smije sudjelovati samo u konzultacijama. A kako će to izgledati, dopustite da odgovorim, a kako će to izgledati u danima koji su pred nama, a svi se moramo prilagoditi onome na šta nas se prisiljava. Dobro, konzultacije mogu biti, vi ste nekoga nazvali, pa sam da konzultirali sa Zoranom. Konzultacije znače upravo to, konzultacije. Konzultiraš se oko raznih stvari. Možeš se recimo konzultirati da obavijestiš nekog ide u ovom smjeru ili ne ide u ovom smjeru. Mislim, ako ćemo ući u to, kako bi trebale izgledati konzultacije, što će mi dati ono popis, pravilnik, u konzultacijama smiješ upotrijebiti riječ da, ne smiješ upotrijebiti riječ ne. Dokdje to ide? Koja je granica ove samovolje, ovog beslašća i ovog kršenja Ustava? U svo dužno poštovanje još jednom. Sadržaj onoga o čemu razgovaram sa kolegama neću javno prezentirati, niti govoriti, dok za to ne dođe trenutak. Pardon, Nataša je bila. Dakle, mandatar nije, jer mandatar postaje tek onog trenutka kada mu predsjednik Republike ili privremeni predsjednik Republike taj mandat povjeri. Dakle, on nije mandatar do tog trenutka. A hoće li to postati, ne ovisi o odluci Ustavnog suda, niti samo o meni, nego i ovim razgovorima koje sam vam spomenuo da se vode. A sadržaj tih razgovora, kao što sam vam već rekao, neću iznositi dok god oni traju. Kad oni završe, onda o tome možemo razgovarati. Sve drugo, ne samo da ne spada u način na koji ja radim, nemojte se ljutiti, nego ne spada u nešto što ja smatram da bi bilo pristojno i korektno prema onima s kojima ja razgovaram. A hoćete li poštivati ovo upozorenje Ustavnog suda koje ide prema svim sudionicima izbora? Ovo upozorenje Ustavnog suda, neka oni objese mačku o rep. Ako dođe do toga da jednu osobu podrži 76 zastupnika u Hrvatskom saboru, koji su dobili povjerenje hrvatskih građana, onda bih volio vidjeti taj Ustavni sud koji će krojiti i odlučivati tko može, a tko ne može voditi vladu Republike Hrvatske, pri tome ne prejudicirajući kako razgovori teku i kako će završiti. Ali ako dođe do toga, onda bih doista volio vidjeti Ustavni sud da to poništi. I volio bih vidjeti koje će biti obrazloženje te odluke, koji članci, koji stavci, paragrafi, zagrafi, pa šta god, a ne samo, i sad govorim kao pravnik, što moji kolege baš ne vole previše kad radim, ali moram, obrazloženje ovoga što je Šeparović danas iznio pred javnost, može se svesti na sljedeću rečenicu. Zato što sam ja to rekao, eto zašto. To je sadržaj njegovog obrazloženja. Pravnih argumenata unutra nema.